Trudnoća nakon 35. godine je postala uobičajena. Školovanje, karijera ili neki drugi planovi odgađaju trudnoću. Ako se pitate jesam li spremna, je li moje tijelo spremno, niste sami. Danas ćemo govoriti o svemu onome što je potrebno kako bi vaša trudnoća nakon 35. godine protekla pravilno i kako biste dobili najbolje vi i vaša beba. Danas se sve više žena odlučuje na trudnoću poslije 35. godine. I to je u redu. Bili su drugi planovi. Ali ono što je jako bitno jeste znati i poznavati svoje tijelo, znati da nas biološki sat ipak prati, da je smanjeni broj ovulacija, postoje povećani rizik od visokog tlaka u trudnoći, nastanka šećera u trudnoći ili neki drugi komplikacija. Znači, pripremiti svoje tijelo za trudnoću. Pretpostavimo da ste već obavili i da obavljate redovne ginekološke preglede. Ako to niste obavili, potrebno je obaviti ginekološki pregled, papa test, ultrazvučni pregled, koji je najbolje obaviti između 5. i 7. dana ciklusa kako bismo bili sigurni da su jajnici u redu i da su mirni. Nakon toga je važno obratiti pažnju na sebe, regulirati prekomjernu tjelesnu težinu. Moja preporuka je svakako prestati pušiti, što vrijedi za oba partnera. Za našeg muškog partnera je preporuka nositi komotnu odjeću jer se proizvodnja spermija odvija na nižoj temperaturi od naše tjelesne temperature i uska odjeća ovdje pravi značajnu smetnju. Značajno je pripremiti nas i našeg partnera za nastanak buduće trudnoće. Istraživanja su pokazala da je 3 mjeseca prije planirane trudnoće potrebno uzimati folnu kiselinu kako bi njena koncentracija bila pravilna u krvi i kako bi se pravilno razvijala neuralna cijev kod našeg budućeg djeteta. U situaciji kada ipak imate nešto više godina nego što je idealno, značajni su i dodaci prehrani. Značajna je omega-3 masna kiselina koja regulira naš metabolizam, stabilizira naše tijelo, poboljšava nam imunitet, poboljšava našu moždanu aktivnost, a izuzetno je značajna jer regulira dijeljenje stanica i tako poboljšava ovulaciju, ali isto tako poboljšava i proizvodnju spermija kod našeg partnera. Danas je prednost za naše trudnice to što možemo napraviti test i pokazati u kakvom je stanju naše tijelo. Sa planiranjem trudnoće dolazi niz promjene, niz planiranja. Ako želite da vaša trudnoća protekne pravilno, a iznad 35. godine, tada je potrebno dobiti adekvatan savjet kako biste krenuli naprijed bez lutanja i bez puno pitanja.